Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Gledate Radosnu vijest. Ušli smo u korizmu, vrijeme molitve, posta i pokore koji nas priprema za proslavu najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa. Korizma je počela na čistu srijedu pepelnicu 10. veljače. U svim crkvama za vrijeme euharistijskog slavlja bio je obred pepeljanja, obred koji poziva na poniznost i obraćanje. Svećenik posipa vjernike pepelom uz riječi spomeni se čovječe da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti. Ili obrati se i vjeruj evanđelju. Druga rečenica je Isusov poziv iz njegova nastupnog govora na gori, a prva je mnogo starija iz knjige Postanka s asocijacijom na izgon praroditelja iz raja. Pepelnica je tako posjetnik na čovjekov početak i čovjekov svršetak. Pepeo kojim se vjernici posipaju dobiva se od spaljenih grančica prošlogodišnje cvjetnice. Na takav način svećani Kristov ulazak u Jeruzalem i klicanje naroda, kao i početak Kristove muke koje slavimo na cvjetnicu, bivaju sada posipanjem pepela na čistu srijedu svojevrsni posjetnik na Kristovu patnju i našu spremnost sudjelovati svojim malim odricanjima u toj Kristovoj žrtvi.